Evo, vidite šta pije Dragan Dopović. Tri kafe je popio, hoću ti odbiti od dnevnice. Dobro imaš dnevnicu 100 euro, bole te ovo. I kako si se prolepšao kad si kod mene. Ne zaklenja. Evo, zove me, evo, zove Belgijanac kume. A mi snimamo, ne možemo se javiti. Ali imamo kako radi moj kum Lastavicu. U palati je totalna glodarizacija. Čanje nosi peć. Došli su novi ljudi iz Bačkog Petrovca, Mađari. Možda su i Slovaci od kod me. Ovdje kao u staroj Jugoslaviji. O, ima mjesto tu odlično. Ima mjesta. Idem čanjika samo da odem samo. A? Moraš doći još jednom na već. Nema već, sad će staviti i kuhinju i ovo. I mašinu za pranje sudova i ovo i onda sljedeću ćeš ovo. Idemo, ludnica.